Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Trend magazin. U večerašnjem izdanju pogledajte zanimljiv razgovor koji smo uvodili sa Domagojem Idžićem iz tamburaškog sastava Od srca do srca. Kakvi su im planovi u ovoj godini i kako su zadovoljni prethodnom, saznajte u sljedećim minutama. Budući da smo se zadnji put s njima družili na humanitarnom koncertu u Pisarovini, pozvali smo tamburaški sastav Od srca do srca na jedno lijepo druženje. Domagoj i Điđi kao predstavnici svog sastava izabrali su najbolji klub u Zagrebu, Green Goal klub, kao mjesto našeg intervjua. Za ovaj klub, kažu, vežu lijepe uspomene, a svaki slobodan trenutak za izlaske provode upravo ovdje. Dragi gledatelji Trend magazina, ugodnom sam društvu Domagoja i Điđija iz tamburaškog sastava Od srca do srca, a za današnje snimanje odlučili smo se i izabrali najbolju lokaciju u gradu, Green Gold klub. Domagoja i Điđi, recite mi kako ste proveli blagdane? Pa evo, zanimljivo, blagdane smo proveli, barem ja osobno, uz obitelj, u ugodnom ambijentu, naravno jako puno hrane i one dane koje pića. Nismo svirali. One dane koje nismo svirali, naravno, uzeli smo toga si, nije bilo puno. Uzeli smo si malo godišnjeg odmora ovoga, oko Božića nove godine, da jel malo dođemo k sebi nakon ovih silnih domjenaka u 12. mjesecu, ali uskoro evo ga počinjemo dalje, opet po starom tempu. A ti si spomenuo svirke, kakve su bile svirke u tom blagdanskom ugođaju? Ma dobro, 12. mjesec je općenito za nas glazbenike onako blagoslovljeno, u smislu da zaista ima poprilično puno posla iz razno raznih razloga, pa tako je bilo i nama i mogu reći da smo svirali pa skoro svaki dan, morali smo se sami uzimati te neke dane kada se malo odmorimo i fizički i psihički od, ipak od svega toga, da možemo pružiti svoje najbolje na svakoj svirci. Tako da je toga zaista bilo puno, bilo je svirki u klubovima, posuta, bilo je puno tih domjenaka, kao što je Điđi rekao, za razno razne firme i eto, ovim se putem i zahvaljujem svim tim ljudima ukoliko netko od njih gleda ovu emisiju. Moja, 2014. godina za njih bila je izuzetno uspješna. Zapravo, to je prva njihova godina kako su se probili na glazbenu scenu. Iako sviraju još od malih nogu, tek je s prošlom godinom krenulo sve na bolje. Prethodna godina je bila puna svega i svačega. Jako smo puno radili, izdali smo dvije pjesme odlične. Jako smo zadovoljni sa uspjehom. Ljeto smo proveli vrlo neobično, to jest u probama. Nekako smo nadograđivali svoj repertuar i pred kraj godine smo radili na nekakvim novim projektima koje ćemo završiti početkom ove godine. Kaj reći, sve u svemu vrlo burno. Domagoj, ćete vidi malo i nadopuniti, on uvijek ima nešto za reći. Ma ne, iskreno, ne znam je li on namjerno neke stvari izbjega, ono da se tu ne komplicira i tak dalje, ali da, definitivno je... Ovo je u ljubavnim smislu. Doći ćemo i do toga. Ne, definitivno je 2014. bila jako interesantna godina za nas, jako zanimljiva i burna na puno frontova. Između ostalog, evo ga, to Điđi nije spomenuo, ali u 6. mjesecu ove godine nas je napustio jedan naš član. Odnosno, napomenuo nam da će otići iz benda, jer eto, čovjek se oženio, ima dobar posao, ima sve skupa, jednostavno mu se ta cijela priča zaokružila, a mi smo bend koji zaista puno radi, ne samo na svirkama, nego i na probama, ono, svakodnevnima, i tu jednostavno se ta priča više nije uklapala u njegovu životnu priču. Ali ga i dalje volimo. Svim srcem. U svakom slučaju, tu je bila jedna velika promjena za nas, gdje je onda došlo do nekog prestrukturiranja benda koje je trebalo neko vrijeme. Bogu hvala, ono kaj mogu reći je da je na kraju svega ta priča završila jako pozitivno, da smo se mi uspjeli u jako, jako kratkom roku toj promjeni prilagoditi i da sada zaista zvučimo bolje nego što smo zvučali ikad, u to sam siguran. A da je uistinu tome tako, potvrđuju i mnogobrojne gaže. Kako bi zvučali još bolje, već ustaljenim članovima pridružio se jedan novi. A da fanovi ne budu zakinuti, dečki pripremaju i novu pjesmu koja bi trebala ugledati svjetlo dana sredinom mjeseca. Radi se o novoj pjesmi koja će ugledati svjetlo dana, ako se ne varam, 14. prvog. Nadamo se da bude pjesma bila prihvaćena od strane publike, jer u našoj karijeri je ovo jedan možda novitet,
nova suradnja sa novim ljudima, nova tematika. Evo ga, nadam se da bude dobro prošlo, ne znam, doma ga ima nešto više o tome reći. Pa ne, dobro si ti to sve sročio. Ne, to je jedna, to je, ta pjesma opet jedan malo zaokret u našoj glazbi, u onome što mi radimo i to je jedno, još jedan zaokret prema popu u svakom smislu. I kao što Điđe rekao, suradnja sa nekim novim ljudima s kojima do sada nismo radili, sa Fajom i sa Branimirom Mihaljevićem. I čini nam se da smo napravili jednu zaista dobru stvar, jedan zaista dobar spot i vidjet ćemo eto kako će ljudi reagirati. I iskreno vjerujem dobro, jer ovi prve reakcije od prijatelja, od poznanika, koji su možda naši najveći kritičari poslije nas samih, su zaista jako pozitivne. Ima naravno, u planu je i dalje suradnja sa istim ljudima, u planu je i dalje raditi na raznim pjesmama i materijalu. Između ostalog imamo već dogovorenu pjesmu za treći mjesec. I to je isto jedna jako zanimljiva, jedna jako posebna pjesma, jedan projekt kojem se zaista jako, jako veselimo. Tom prilikom donijeli su nam i jedan zanimljiv materijal. Riječ je o njihovom kalendaru koji je uistinu poseban. Vi ste nam danas donijeli također nešto zanimljivo. Riječ je o kalendaru za 2015. godinu, no međutim samo prvi dio. Može li mi ko objasniti? ja sam se, kad smo počeli raditi ovaj kalendar... Nisi ni slutio da će imati dva dijela. Pa ne samo to, nego znači ovaj kalendar je plod velikog, velikog truda naših članova benda, prvenstveno Domagoja i Josipa, koji su se stvarno dali u to. Mislim, mi smo se svi trudili, ali danonoćno smo radili na tome. Na kraju smo došli do nečeg dobrog. Mislim, ovo je vrlo zanimljiva stvar, specijalno zato što svaki datum u ovom kalendaru ima nešto posebno o sebi u glazbenom smislu, to jest za svaki dan u godini smo odabrali jedan glazbeni event iz svijeta ili iz domaće glazbene scene. Pa evo ga, možda će čak i ljudi nešto naučiti iz ovoga kalendara. Tako je, vi ste se orijentirali zapravo i dali tri teme. Jedna je domaća, druga je svjetska, a treća je vaša. Pa da, u principu znači mi smo htjeli napraviti jedan kalendar. Evo, ajde dužu priču, evo, samo da ispričam. Znači, prošle godine smo radili kalendare i poslali ih na jako puno adresa raznoraznih, između ostalog na neke radiopostaje, televizije i tako dalje. I onda kako smo mi putovali po Hrvatskoj, vidjeli smo da su ljudi zaista te kalendare ovjesili. Ono, dođeš na neku radiopostaju i vidiš svoj lik, svoju facu, ono, da je ovješena tamo cijelu godinu. I to mi je bilo predobro. I rekao, hajmo onda i ove godine napraviti kalendare, ali ajmo napraviti kalendar koji će ljudi fakat htjeti gledati svaki dan. I onda nam je palo na pamet ta ideja da napravimo šemu, da svaki dan, znači u godini, zapišemo jedan događaj iz svijeta glazbe, kao što je Điđe rekao, bilo Hrvatske, bilo strane, ili pak neki dan iz povijesti našeg benda, ili budućnosti našeg benda, kao što ovdje možda ima. Onda smo shvatili da i ta ideja nije toliko originalna koliko smo možda mislili, zbog toga što je Opća opasnost radila 2011. mislim kalendar na sličnu šemu u ovoj, samo oni su radili baš iz rock glazbe svjetske. I u svakom slučaju dali smo se truda, primili se posla i kao što je Điđe rekao, danonoćno tražili te datume, kopali i crpili, jer na svjetskoj sceni još možeš naći svega i svačega, ali ne znam, mi Hrvati smo nekak tako jako štedljivi po pitanju tih informacija, morali smo neke ljude osobno kontaktirati, neke bendove, neke izvođače, čisto da skupimo što više svega toga i na kraju smo, eto, popunili svaki dan, do kraja šestog mjeseca. I što će onda biti? Svi koji imaju kalendar, znači svi koji će ga dobiti, nažalost kalendara nema u neograničenoj količini iz raznih razloga i uglavnom je ograničen za nama drage ljude i naše suradnike. Svi oni će dobiti i drugi dio kalendara negdje tijekom šestog mjeseca koji će biti na sličnu šemu, sličan princip, vjerojatno malo dorađen, jer naravno ono kad, bez obzira koliko ti puta prošao neki projekt i analizirao sve prednosti i mane njegove, uvijek se nešto potkrade, neka greškica, tako da nadamo se da će drugi dio biti lišeni tih malih greškica koje možda ova ima. Na društvenim mrežama često vidimo nadmetanje Domagoja i Điđija. Kad smo ih već ovako skupili, upitali smo ih tko je bolji. Tu sam ja apsolutni pobjednik, to nema govora o tome, ja sam jači od njega. Ovoga, ja se uvijek ono, istučem ga ono, do kraja. A što imaš reći u svoju obranu? Na društvenim mrežama je bolje, jači je, to nema dileme, ali zato sam ja na probama glavni. Iako tu ponekad dolazi do međusobnog natjecanja, ova dva dečka su i veliki prijatelji. Budući da puno vremena provode zajedno na probama i gažama, ne rastaju se nikad, izlaze van. Naravno, kad za to imaju priliku, odabiru Green Gold Club. Tu četvrtkom sviraju tamburaši i naši prijatelji i poznanici i odličan bend Djako. I bili smo na njima
pa jedan dobar broj puta, nekad skupa, zapravo rijetko skupa, ali u puno navrata. Gigi, kako se tebi sviđa u Green Gold klubu? Pa u Green Gold klubu, pošto sam ja ovdje blizu, preko puta na radnome mjestu, bio sam ovdje dobar dio puta, preko tjedna, preko vikenda, kako god, i s obzirom da sam gledao povijest kluba i kako se nadograđivao i mijenjao, svaki put evo ga mogu reći sve bolje i bolje. Smatramo da Green Gold klub kao naša lokacija nije bila slučajna, jer dečki tamburaškog sastava od srca do srca imaju želju jednog dana nastupati ovdje, a zbog dobrih pjesama i još jačeg odjeka među publikom, ne sumnjamo da će im se to uskoro i ostvariti. Dame i gospodo, napokon je stigao i trenutak da naši mladenci učine ono što su trebali učiniti već davno prije. Zaplešu svoj prvi bračni ples. Pruži ruke za naše sutra, probudi sa mnom šarena jutra, ranoj zori sjaj ukradi i ne boj se, dovoljno smo mladi. Prešuti riječi, sklopi oči, raspleti snove kroz naše noći. Ti si kap s moga dlana, moja suza obrisana. Ti si dio moga raja, tema najljepšeg sna. Ljubav koja nema kraja, ti si moje drugo ja. Ti si dio moga raja, tema najljepšeg sna. Ljubav koja nema kraja, ti si moje drugo ja. Napiši pjesmu bez refrena, punu naših uspomena, nasmiješi se i budi svoja, malo svoja, više moja. Ti si dio moga raja, tema najljepšeg sna. Ljubav koja nema kraja, ti si moje drugo ja. Si dio moga raja, tema najljepšeg sna. Ljubav koja nema kraja, ti si moje drugo ja. Ljubav koja nema kraja, ti si moje drugo ja.